U Berlinu je u tijeku 82. velesajam poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda te vrtlarstva Zeleni tjedan 2017. Na Zelenom tjednu Hrvatska se ove godine predstavlja sa 9 tvrtki. Hrvatske izlagače posjetili su predsjednik Hrvatske gospodarske komore Luka Burilović, pomoćnik ministra poljoprivrede Krunoslav Karalić i veleposlanik Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj Ranko Vilović. Poslušajmo izjave. Moram reći da sam ove godine iznimno zadovoljan sa štandom kojim smo se predstavili na Grüne Woche u Berlinu. Njemačka je za nas izuzetno važno tržište i svakako da je intencija da svake godine naše predstavljanje na ovom tržištu bude sve jače i jače. Dakle, njemački turisti dobro poznaju hrvatske proizvode, prehrambene proizvode i vidite da je gužva na hrvatskom štandu i to mi je posebno drago. Dakle, ove godine imamo 9 tvrtki koje se predstavljaju. Njemci su nama skloni, Njemci su prijateljska država, prijateljski narod i to svakako trebamo iskoristiti. Pa dakle, želim reći da je ovo doista ovaj zeleni tjedan, međunarodni zeleni tjedan, prestižan sajam i da je sa aspekta Ministarstva poljoprivrede vrlo značajno imati što veći broj proizvođača koji na ovom sajmu mogu sudjelovati, koji imaju interes sudjelovati na ovom sajmu, koji mogu ponuditi proizvode koji su i po kvaliteti i po cijeni i po količinama, dakle, takvi da mogu biti prezentni na jednom ovakvom međunarodnom, prestižnom međunarodnom sajmu. Isto tako želim reći da je ovo mjesto i političkog odlučivanja, dakle, ovo je mjesto, znači, gdje se okupljaju visoki dužnosnici i ministri iz preko 60 svjetskih zemalja, gdje se raspravljaju politike i pripremaju političke odluke koje će se donositi u budućim razdobljima i iz tog razloga nama je kao Ministarstvo poljoprivrede bitno da budemo prisutni na ovom sajmu. Gospodine Viloviću, evo sa hrvatskom delegacijom obišli ste izlagače na 82. zelenom tjednu u Berlinu. Možete nam reći, evo, koliko ste zadovoljni vi i delegacija iz Hrvatske koja je bila sa pomoćnikom ministra i predsjednikom Hrvatske gospodarske komore? Dakle, točno, Hrvatska je zastupljena i ove godine na zelenom tjednu u Berlinu. To je jedan izuzetno značajan, možda i najznačajniji sajam takve vrste u Europi. Moramo reći da je ove godine i predsjednik, rekli ste, gospodarske komore, ovdje i pomoćnik ministra poljoprivrede. Sam hrvatski nastup je izuzetno dobar, puno bolji nego što se prošlo se znalo dogoditi. Štand je izuzetno dobro organiziran, izlagači su vrlo kvalitetni, vrlo dobro pripremljeni i ja mislim da smo se ove godine zaista prikazali u jednom jako dobrom svjetlu. Vjerujem i očekujem da će se i poslovni rezultati odraziti u skladu sa našim nastupom ovdje. Veleposlanstvo Republike Hrvatske i ove godine stalo iza izlagača koji su došli iz Hrvatske. Pomogli ste im na neki način logistički, ali evo, u sklopu sajma u veleposlanstvu će biti i promocija jednog izlagača. Tako je. Možete nam reći o čemu se radi? Točno, veleposlanstvo uvijek stane iza takovih manifestacija, to nam je i posao i veselje i zadovoljstvo. Ove godine imamo takvu bogatu ponudu naših firmi i naših proizvođača koji ovdje sudjeluju, da smo uspjeli zajedno sa njima, sa turističkom zajednicom Slavonskog Broda, organizirati i prezentaciju naših proizvoda pod nazivom Slavonska košarica u veleposlanstvu idućeg tjedna. Očekujemo jako veliki odaziv stručne publike, novinara i firmi koje se bave upravo ovom djelatnošću u poljoprivrednom. Već imamo jako puno prijavljenih i siguran sam da će to biti veliki uspjeh. Hvala.
Evo samo kakav, ako možete se ti malo staviti film. Sure.
Hvala. Za imunitet, dakle najbolje.
A ljudi s njima možeš to reći, ja sam problem to da... Provera će. Njemci su nama skloni, Njemci su prijateljska država, prijateljski narod i to svakako trebamo iskoristiti.